Nakon dva svjetska rata u manje od jednog stoljeća, mnogi su tražili načine da spriječe ponovno uništenje takvih razmjera. Jedna od takvih ideja bila je ona francuskog državnog službenika Jeana Monnet-a o udruživanju industrija za koje se smatralo da imaju ključnu važnost u ratovima, industrija ugljena i čelika, a tu je ideju podupro tadašnji francuski ministar vanjskih poslova Robert Schuman. L'Europe ne se fera pas d'un coup, ni dans une construction d'ensemble. Elle se fera par des réalisations concrètes, créant d'abord une solidarité de fait. Šest zemalja, Francuska, Njemačka, Belgija, Italija, Luksemburg i Nizozemska, potpisalo je 1951. ugovor iz Pariza, kojim je osnovana Europska zajednica za ugljen i čelik kojim je upravljalo visoko tijelo, prvo nadnacionalno tijelo. Europski čelici željeli su otići korak dalje, te su 25. ožujka 1957. potpisali ugovore iz Rima, kojima su osnovane Europska ekonomska zajednica EEZ i Europska zajednica za atomsku energiju Euratom. Luksemburški premijer Pierre Werner predložio je 1968. uvođenje jedinstvene valute. Wernerovo izvješće, objavljeno 1970. poziv je na postupno napredovanje prema monetarnoj uniji i njezino ostvarenje u roku od 10 godina. No godinu kasnije devalvirao je američki dolar, potom je izbila naftna kriza i Wernerov plan je odgođen. Stoga su umjesto monetarne unije neke europske zemlje uvele takozvanu valutnu zmiju, kojom su ograničene fluktuacije deviznog tečaja u odnosu na niz europskih valuta i dolar. U razdoblju od njezina nastanka 1972. do gašenja 7 godina kasnije, ta je zmija doživjela brojna usklađivanja deviznog tečaja i gotovo je uvijek bilo zemalja koje su se pridruživale, napuštale ili joj se ponovno vraćale. Inicijativa za stvaranje ekonomske i monetarne unije obnovljena je 1979. godine. Nastao je europski monetarni sustav i stvoren je EKU, europska valutna jedinica. Međutim, EKU je bio samo virtualna valuta, puka obračunska jedinica. U okviru europskog monetarnog sustava države članice dogovorile su se držati svoje valute u rasponu fluktuacije od 2,25% u odnosu na središnju referentnu stopu. Bio je to početak europskog tečajnog mehanizma. Vladama država članica nije uvijek bilo lako. Između 1979. i 1987. valute su usklađivane 37 puta. Države članice potpisale su 1986. jedinstveni europski akt kojim su donesene prve znatne izmjene ugovora iz Rima. Cilj jedinstvenog akta bio je do 1993. stvoriti pravo unutarnje tržište koje se temelji na slobodnom kretanju robe, ljudi, usluga i kapitala bez carinskih prepreka. Tadašnji predsjednik Europske komisije Jacques Delors imenovan je 1988. predsjednikom odbora, čiji su zaključci postali temelj ugovora iz Maastrichta. Delorovim izvješćem predviđeno je napredovanje prema ekonomskoj i monetarnoj uniji u tri faze. U prvoj fazi težište je bilo na jačanju suradnje među središnjim bankama. Ta je faza započela 1. srpnja 1990. kada je kretanje kapitala u Europskoj zajednici u potpunosti liberalizirano. Ugovor o Europskoj uniji potpisan je u Maastrichtu 7. veljače 1992. godine. Njime su određeni okviri i daljnji koraci za stvaranje i funkcioniranje ekonomske i monetarne unije. Ugovorom je 1994. godina utvrđena kao početak druge faze, tijekom koje će se ostvariti ekonomska konvergencija te stvoriti institucije i postupci potrebni da bi se ona postigla. Ugovorom su utvrđeni konvergencijski kriteriji koje države članice moraju ispuniti kako bi ih se smatralo spremnima za uvođenje zajedničke valute.
Tijekom druge faze osnovan je Europski monetarni institut koji je započeo s radom u Frankfurtu 1. siječnja 1994. godine. Europski monetarni institut proveo je sve pripremne radnje potrebne kako bi ESB preuzeo nadležnost nad monetarnom politikom. Predsjednici država i vlada i ministri financija Europske unije sastali su se u svibnju 1998. u Briselu kako bi utvrdili koje su države dostigle zadovoljavajući stupanj konvergencije te u skladu s tim mogu sudjelovati u monetarnoj uniji. Također su imenovali i prvog predsjednika ESB-a Vilema Dijsselberga i druge članove prvog izvršnog odbora. Europska središnja banka utemeljena je 1. lipnja 1998. Zamijenila je Europski monetarni institut i preuzela njegove prostorije u Frankfurtu. Zajedno sa svim nacionalnim središnjim bankama država članica Europske unije, ESB tvori Europski sustav središnjih banaka. Euro je stvoren u noći 31. prosinca 1998. a stope konverzije za valute koje su njime zamijenjene neopozivo su utvrđene. La commission calcule la valeur dans chacune des monnaies nationales de l'Union. Treća faza započela je 1. siječnja 1999. uvođenjem zajedničke valute i prijenosom nadležnosti nad monetarnom politikom s nacionalnih središnjih banaka na Upravno vijeće Europske središnje banke. Tri godine kasnije, 1. siječnja 2002. uvedene su nove novčanice i kovanice. Posvuda su se održavale proslave povodom tog događaja. Ljudi su stajali u redu pred bankomatima kako bi prvi u svom džepu imali novu valutu. Tri je godine euro bio službena valuta banaka, poduzeća i financijskih tržišta. No otad pripada svima.